približava se za nas jedna velika, važna, bitna utakmica. Prvo smo napravili dobar, odličan rezultat, međutim u ovoj uzvratnoj utakmici, kao što sam rekao i tamo nakon utakmice, moramo biti još koncentrirani, još konsekventniji u iskorištavanju naših šansi, još kompaktniji, još željni dobrog rezultata, jer to je jedini put kako možemo potvrditi tu taj rezultat iz prve utakmice i kako se možemo plasirati u daljni krug natjecanja. Dobar dan svima. Pa evo imamo dobar rezultat, ali ništa ne znači, četvrtak je najbitnija utakmica i moramo biti bolji no što smo bili tamo, a bilo bi proći. Dobri den. Prije svega mislim na realizaciju, moramo imati dosta šanse koje nismo zabili, to moramo biti puno bolji. Moramo i možemo još čvršće i jače i podišta se na još jednom razinu gore. To je jedna opasna ekipa koja je u stanju svašta napraviti, imaju tako individualce, tako da moramo biti spremni na to sve i znati na to. Svi ostali su na dispoziciji, svi ostali su pravi, spremni i meni kao treneru s jedne strane privilegija imati taj broj, tu kvalitetu, s druge strane i malo glavovolja odrediti onih 11 koji će istrčati na terenu. Što se tiče same motivacije, mislim da je bespredmetno razgovarati, biti motiviran za prolazak u daljnje natjecanje Eurolige, znači o tome mislim da ne treba posebnu pripremu, svi su dovoljno svjesni važnosti, veličine utakmice, atraktivnosti i natjecanja, tako da mogućnost postizanja sjajnog rezultata, to su sve stvari koje su dovoljne da momčad bude motivirana. Naravno da nakon prve utakmice, i to smo rekli, da nakon naše pobjede, da se možda može negdje očekivati da će biti taj Krasnodar, pa lako ćemo ili ovako, međutim svi smo svjesni i igrači odmah nakon utakmice u slačionici bili su jako sretni, međutim bili su isto tako odmah ono što se kaže na zemlji, sljedeći na rečki pola posla smo napravili, maksimalna koncentracija, razmišljanje i fokus na uzvratnu utakmicu, da to bude još bolje i da bude još kvalitetniji, da potvrdimo prolazak. Tako da mislim da što se tiče nas unutar momčadi, da smo svi svjesni težine i svega onoga što nas čeka. Dobro, teško sad reći šta je to, da ćemo sutra šta bude bolje. Odmorili smo se, dobro smo trenirali i nadam se da ćemo sutra biti pravi. U Krasnodaru nije bilo potrebe za nekakvim, reći, kondicijskim dijelom tu prevelikim radom. Važnije je bilo da se dobro regeneriraju, da se dobro odmore, da izanaliziraju videoanalizom ili pričom nekakvom one stvari koje su bile dobre, koje su bile manje dobre ili one koje nisu bile dobre, tako da imali smo kvalitetno vrijeme da se pripremimo za tu utakmicu i vjerujem da ćemo to sutra i na terenu vidjeti. Europski koji momčad odigrala, dobro doduše ne svi igrači jer su neki novi, neki nisu bili sa nama ili nisu bili u prvom planu, međutim postoji jedan dobar kart momčad, ono što se kaže govor tijela, body language, koji pokazuje da je tu puno vjere, puno kvalitete, ali opravdane vjere nije, ono vjera bez pokrića, nego vjera s pokrićem i kao što je Ari malo prije rekao, ova ekipa može puno, može još više. Ja i tamo, ono trke, puno truda i zajedništa, samo se tako može prijući. Već me stavio pod pritisak, stavio se u ekipu. Isto sam rekao nakon utakmice u Krasnodaru, Dinamo nije ekipa koja će se braniti i koja se zna braniti 90 minuta. Mi želimo utakmicu dobiti kao što smo željeli dobiti u Krasnodaru, tako ćemo igrati i ne zanima nas ništa drugo nego pobjeda i dobra igra i dobar rezultat. Samo sa takvom idejom u glavi možemo doći do tog željenog plasmana.